Pozdrav dragi učenici! Dobrodošli na video lekciju iz nastavnog predmeta matematika za 3. razred. Današnja lekcija nosi naziv Pravci koji se sijeku. Nakon današnjeg sata znat ćete nacrtati pravce koje se sijeku, te tim pravcima odrediti sjecište. Još u prvom razredu naučili smo da postoje ravne, zakrivljene i izlomljene crte. Čime se služimo pri crtanju ravnih crta? Služimo se ravnalom ili trokutom. Sada zamislite da se ova ravna crta počne produžavati na oba kraja i da prijeđe preko rubova ovog papira, pa zatim vašeg ekrana u prostor vaše sobe, kuće ili stana, te još dalje. Tako zamišljamo pravac. Pravac je ravna, neomeđena crta. Pravac označujemo malim slovom. Nacrtajmo pravac A. A sada nacrtajmo pravac B. Nacrtali smo dva pravca koja se sijeku. Sijeku se u točki S. Točke označavamo velikim slovima. Točka S zove se sjecište pravaca. Pogledajte nacrtane pravce i razmislite. U koliko se točaka mogu sjeći dva pravca? U jednoj točki. Pravci koji se sijeku imaju jednu zajedničku točku. Točka S je sjecište ovih pravaca. Pravaca što prolaze kroz jednu točku ima toliko da ih ne možete ni zamisliti, a kamoli sve nacrtati. Jednoj točki pripada beskonačno mnogo pravaca. Pronađimo primjere pravaca i njihovih sjecišta u našoj okolini. Prepoznajete li što je na slici? Tragovi zrakoplova. I oni se sijeku. Uočavate li njihova sjecišta? Sijeku se i ulice u raskrižjima, pa možemo reći da je raskrižje sjecište ulica. A sada se vratimo na crtanje pravaca. Nacrtat ćemo tri pravca. Pravac A, pravac B i pravac C. Označimo sjecišta nacrtanih pravaca. Pravci A i C sijeku se u točki E. Pravci B i C sijeku se u točki G. Pravci A i B sijeku se u točki F. Pravac je ravna, neomeđena crta. Pravac označujemo malim slovom. Dva pravca mogu se sjeći samo u jednoj točki, a kroz jednu točku može proći beskonačno mnogo pravaca. U svoju bilježnicu zapišite naslov, a zatim nacrtajte pravce A i B koji se sijeku u točki S. I zapišite, pravci koji se sijeku imaju jednu zajedničku točku. Točka S sjecište je pravaca. Nakon što ovo prepišete, riješite još 3 zadatka koji ćete vidjeti kasnije u videu. Na kraju video lekcije samo procijenite svoje znanje. Ukoliko vam je ova video lekcija pomogla, lajkajte ju i podijelite s prijateljima iz razreda.